Pa dosta dugo sam bila na burzi i nisu se otvarale nikakve prilike. Tako da zapravo Humana mi je dala tu prvu priliku i prezahvalna sam na tom. Društvena integracija i posao za marginalizirane skupine. Priliku za novi početak omogućuje im socijalna zadruga Humana Nova, u kojoj prerađuju i prodaju rabljenu odjeću. To znači da su nama zapravo ljudi na prvom mjestu, a zapošljavamo osobe s invaliditetom, zapošljavamo starije od 50 godina, zapošljavamo osobe sa intelektualnim teškoćama, nacionalne manjine. Pomoći ovoj socijalnoj zadruzi mogu svi. Njihova second hand trgovina nabavlja odjeću putem donacija, koje znače posao zaposlenima. Dobivamo dosta odjeće izuzetno dobre kvalitete, čak bih rekla vrhunske kvalitete, gdje se ljudi mogu zaista izabrati po pristupačnim cijenama. Ovdje, na primjer, za jednu cijenu možete vi za 40 kuna, što je jedna kila, vi možete kupiti, dobiti dvoje traperice ili četiri košulje, majice. Vi nam ono možete se za malo novaca se možete kvalitetno obući ono od glave do pete. Osim zapošljavanja ugroženih, preradom rabljene odjeće nastoje očuvati okoliš. Ali nedostaje im sustavna financijska podrška vlade i Europske unije. Sve to trošak Humana Nove i to je jedna nezgodna situacija, zato što mi zapravo ne rješavamo samo problem Humana Nove, znači u smislu da dođemo do nove sirovine, nego rješavamo problem zajednice. Osim toga, ova socijalna zadruga nastoji riješiti problem diskriminacije osoba s invaliditetom, koji u Hrvatskoj teško dolaze do posla. Mi još uvijek nismo zaista prihvatili različitosti. Jednostavno osobe s invaliditetom se zapravo zaista gleda kao na invalide, znači kao na ljude koji ne mogu nešto, koji samo smetaju negdje. Posao u zadruzi zaposlenicima je pružio i priliku za stvaranje novih prijateljstava. Osjećaju da pripadaju društvu. Išao sam par puta i s prijateljima i prijateljicama i u kino i na velesam, na autošou, znamo igrati neka ping pong i tako. Svi tu skačemo jedni drugima u pomoć i svi imamo neke teškoće, tako da se međusobno razumijemo i to mi puno znači i iz dana u dan nešto novo naučim. Ovakvi pojedinci bude svijest o važnosti čuvanja okoliša i brizi za marginalizirane skupine, koje ne traže samilost, već samo ravnopravnost.